i meni su ono instant krenule suze na oči, to je bolilo, previše je para u igri. Moja nekako priča što se tiče daljinskog plivanja i tog nekog digitalnog svijeta počela u isto vrijeme, s obzirom da sam sa 9 godina isplivala svoj prvi maraton i s 9 godina dobila svoj prvi mobitel. I znači s godinama je došlo i ja sam sve ono odrađivala kako je išla nekakva standardna priča, odrađuješ školu, odrađuješ to plivanje, stalno si ganjaš nešto šta je iduće, šta je iduće, šta je iduće i polako je dolazilo jedno za drugim, došlo je i ovo neko vrijeme, ja bih rekla unazad par godina, kad je taj moj nekako uspjeh i bio prepoznat više prema vani, prema javnosti i činilo se ono kao preko noći je ona to nešto uspjela, ali daleko je ta priča od toga preko noći i mislim da to svako ko je uspješan u bilo čemu i ko je bilo čemu pokušavao biti na ikoji način uspješan zna da to baš tako ne ide. Moj uspjeh preko noći se stvarao 20 godina. Znači u trenutku kad sam ja isplivala La Manche, ja sam trenirala plivanje tada 17 godina. Tako sam imala situaciju kad sam bila prvi put na Havajima 2018. godine i plivala sam znači između dva otoka. I bio je mrkli mrak usred Pacifika, valovi ne znam 3-4 metra i kiša je padala i ja sam bila onako grozno, na kraju snaga, povraćala zadnjih 5 sati, ne znaš gdje je gore, gdje je dole. I jedan trenu sam uplivala u nakupinu meduza i meni su ono instant krenule suze na oči, to je bolilo, to je ono bilo, ne možeš se iskontrolirati. I sad je bila situacija da osoba pored mene koja je bila u kajaku, ona je uspjela me smiriti sve i ja sam onda sama sebi govorila, ok, nije ti ništa, ne umireš, nastavi plivat, samo te boli. I tu je onda uskočio i onaj hrvatski moment, jedno razmišljanje, previše je para u igri, nećeš više nikad ponovo tu doći, kao sad ili nikad. I onda se u tom trenutku uspjeti izboriti sam sa sobom i zapravo je to onaj uspjeh i tu tih 20 godina rada i truda dođu na vidjelo. Mlada osoba u današnjem svijetu je izrazito teško, koliko god svi govore, sve manje dostupno, sve manje lako, sve vam je kako je meni bilo prije 40 godina, ništa nisi mogao i mladi se onako jako se pogube i onda jako, ja sama na nekim trenucima pomislim da nisam, kako bih rekla, nisam uspješna u smislu da mogu biti puno više, da trebam biti puno više. Vidite mlade ljude koji pokreću, sad već mlađi od mene, pokreću uspješne biznise, pokreću uspješne karijere i misliš ajme meni stalno da kaskamo za nečim jer nam je svima to onako u lice se nabija preko društvenih mreža. Moja poruka u zadnjoj minuti svima vama bi bila da ostanete svoji, da je to najveći uspjeh u životu kad kroz život prođeš i kroz sve one peer pressure i stalno nekakva potreba da ti svi ti drugi nameću moraš nešto, moraš ovakav, moraš ovo raditi, moraš ono raditi, ne moraš ništa.